Poštovani gledatelji, dobrodošli u Izdvojeno. Svaka umjetnost u nama budi osjećaj uzvišenosti i neminovno dotiče svijet duhovnosti unutar nas. Boga možemo vidjeti u svemu stvorenome. U prirodi, u ljubavi bližnjega, u oku patnika, u toplini majke. U svemu što je dobro i svaki puta kada je više ljudi sabrano u njegovo ime. A zabilježiti trenutak fotografijom vrsta je umjetnosti kroz koju itekako možemo susresti Boga. Više o ovoj temi reći će nam naši večerašnji gosti nakon uvodnog priloga. Fotografija je kao moderni način izražavanja u skulpturu, kino, slikarstvo i kazalište izborila svoje mjesto u svijetu umjetnosti. Razvojem tehnoloških naprava i fotografske opreme, umjetnici na sve upečatljiviji način mogu izraziti svoja viđenja i ekspresije. Gotovo da nema pojedinca koji na svom mobilnom uređaju ne može ovjekovječivati važne trenutke. Shodno tome, može se zaključiti da se fotografiranjem, bar amaterski, može baviti svatko. Fotografija govori tisuću riječi, ali često i puno više, jer svatko neku fotografiju tumači na svoj način, baš kao i što svoj odnos s Bogom doživljava na svoj način, iako ispovjedamo istu vjeru. Kroz povijest, ljudi su se uvijek izražavali slikama. I kršćansko propovijedanje događalo se u slikama. Različiti smo i gledamo svijet iz različite perspektive i različitih iskustava. Fotografijom u četiri ugla zaključavamo proživljene trenutke, emocije, događaje i mjesta, te uz pomoć fotografije ne damo da odu u zaborav. Naučimo slušati očima i susretnimo Boga kroz fotografiju. Fotografije mogu biti sredstvo za susret s Bogom, a imaju za cilj potaknuti meditaciju i razmišljanje, razlučivanje, upoznavanje Isusa, prolazak s njim kroz njegovu muku i uskrsnuće. Upravo zbog toga ne čudi što se sve više mladih počinje baviti fotografiranjem, a na taj način žive i obogaćuju svoju duhovnost i relaciju s Bogom. Možemo se stoga zapitati je li nas i ta vrsta umjetnosti približava nebeskom. Kako nam sam Gospodin progovara na taj način? Što fotografija može probuditi u nama? Sa mnom su u studiju večeras troje mladih fotografa koji svaki zasebno imaju zanimljivu priču, a ovako u kombinaciji će sigurna sam jako dobro nadopunjavati jedni druge. To su Petra Tičić, Tomislav Bagarić i Ivan Ojdanić. Dobar vam večer, dobrodošli u Izdvojeno. Dobar večer. Evo, na samom početku ja bih voljela da se svako od vas malo predstavi našim gledateljima, da oni uopće steknu sliku o tome koga će večeras gledati i slušati. Pa evo, nešto malo o sebi, o nekim crticama iz vašeg životopisa, o vašoj vjerskoj pozadini. Momci, hoćemo li dati prednost Petri? Hoćemo. Petra. Evo, znači ja sam Petra, dolazim sa Paga. Došla sam u Zagreb studirat. Tu sam završila, magistrirala sam religijske znanosti na Isusovačkom fakultetu. Dolazim iz tradicionalne katoličke obitelji, ali malo specifičnije tradicionalne jer je tu bio spoj i tradicije i New Age-a. I ja sam u jednom periodu prije svog obraćenja u srednjoj školi malo zaglibila o New Age-u. Sa 19 godina sam se obratila i to ja nazivam nekako pavlovsko obraćenje, jer je tu baš se desilo nekako tamnu noć duše sam doživjela tu noć i moje obraćenje je došlo tako da sam se ja prvo morala susreti sa crnim, odnosno sa đavlom, pa onda tek upoznati Boga, tako da je malo neobično i drugačije. I ne znam, to je to. Nakon u biti što sam završila fakultet, sam se zaposlila u jednoj firmi. Prije toga sam preko studentskog radila razne poslove. Zatim sam shvatila da jednostavno se ne vidim u tom poslu. Krenula sam moliti devetnice, tridesetnice, Svetom Josipu i tako svakakve molitve, gdje mi je Bog progovorio da otvorim svoj obrt. Fotografijom se bavim doslovno od kad sam dijete. To mi je nekako prirodni urođeni talenat. I stalno sam se pitala dugi niz godina, Bože, dao si mi taj dar, a ne znam što da radim. Što da radim s njim? Da, šta da radim s njim.
I on me pustio da čekam, da čekam, da čekam, dok nije došlo pravo vrijeme kad je on rekao, e Petra, ajde sada je vrijeme, otvori si svoj obrt, daj se u to u potpunosti. Ali je tu bilo zanimljivo što je to bilo taman 2020. godine kad je sve pošlo. Kad je sve stalo. Da. Petra bi krenula, a sve stalo. Da. Ali kako Bog to traži od nas da mu vjerujemo u nemogućim situacijama, ja sam mu vjerovala i iskoračila sam, napravila sam taj korak. On mi je preko u razmatranju riječi Božje dao potvrdu da stvarno želi da to napravim. I kad sam u biti otvorila taj svoj obrt za fotografiju, video i dizajn, sve se posložilo u meni i oko mene. Ja sam bila toliko sretna i ispunjena da su ljudi oko mene vidjeli tu sreću. Ta sreća je zračila i ja sam taj posao, mislim i dan danas kad ono, stvarno ga s guštom radim. I kako to je to lijepo čuti. Da, da. Evo, Petra kao ima tremu, a onda prva pa uvod samo takav. Samo takav. Evo, prepuštam. Možete nastaviti vi. Kakva je vaša priča? Dakle, moje ime je Tomislav Bagarić. Dolazim također iz obitelji katoličke. Ja sam student treće godine ekonomije. Imam 21 godinu. I zapravo ja sam u fotografiju krenuo ne od početka života, ali prije par godina sam baš krenuo to ono, intimno skroz. Ali cijeli život imam taj neki osjećaj za fotografiju, tu neku ljubav prema prirodi, prema jednostavno samoj ovoj fotografiji. Jel? Osim fotografije, što još možete reći o sebi? Osim fotografije, pa zapravo ono što je u meni, ne znam, nekako posebno, ili da... Aktivnost možda u ovoj zajednici na Svetom Tako Duhu. Tako je, da, to sam dobro. Dakle, ja sam stalni član evangelizacijske zajednice Svet Duh. Tu sam već godinu dana. I jednostavno kroz, ja sam tu zapravo, Amarić krenuo to u obliku fotografiranja, snimanja kod fra Stjepana Vrčine. I na taj nekam način djelujem baš toj zajednici. I kroz taj nekav rad sam ja ispunio Amarić sebe. Jer ja sam dugo vremena molio Boga da mi da neku zajednicu negdje gdje se ja mogu ispuniti sve te svoje čežnje, gdje ja mogu jednostavno ispuniti tamo već sebe. Jel? I nakon dugo vremena molite svega, jednostavno sam, ja sam saznao preko Stjepana Brčine, preko njegovog Instagrama, i tu sam se ja njemu javio, to je bila jedna vrlo zanimljiva priča, gdje sam se ja njemu javio prije toga, prije prošloga hoda još. Trebalo je njemu fotografa možda za slikanje tog hoda. On mi je rekao, ok, dođi poslije susreta jednoga. Za Antunovo. Tako je, da. Mm-hmm. Da se upoznamo. Ja sam to došao, on je rekao, ok, bit će mi drago da fotkaš, ajde ono, ostani. I nakon tog cijelog hoda, on je rekao, pa tebe su fotke stvarno super, ajde ostani ti, ono, u zajednici, fotkat s nama, družit se s nama. Ja sam ono, to prihvatio jer meni je to stvari bio nekakav cilj sa nama, reći, cijeli život. I... Tu sam vam reći krenuo baš ozbiljnije u ovaj fotografiranje. I tijekom vremena kako je to sve išlo i moj jednostavno san o tome je rastao i neko znanje o samom fotografiranju, ali kasnije onda i obradi svemu ostalo je neko raslo. Ja sam tu puno više učio, puno više izdvajao svog vremena u to. Jer ovaj, uz sam fakultet treba neko naći vrijeme i osobno i ovo i ono. I onda je to postalo, vam reći, malo ozbiljniji posao. Jel? Mm-hmm. To je krenuo kao hobi, ali onda krenuo nešto ozbiljnije. I ja sam I danas neko... se to razvilo uzbilja nekoliko smjerova. Da, jer nekako kako je krenulo neko, vam reći, ono, lagano, tako je samo naglo krenulo neko ono, ubrzano. Baš tako i... Vjerujem da je to jednostavno taj neka Božji prst u kojem je on mene baš usmjerio tamo gdje ja trebam biti u ovom trenutku. I tako sam onda otvorio firmu, zvani studio Regnare, u kojem se mi bavimo sa fotografiranjem, snimanjem, videoprodukcijom. I sad ima cijela priča, znači i oko naziva i oko svega, ali ono što mi je zanimljivo je kako je Bog sve to usmjerio na neka poseban način. I sad evo naš posljednji video uradak sa Alom Hržicom gdje smo radili njegov video spot, to isto došlo tako neko spontano, ali opet sa nekim Božjim prstom, tako da... Do svega toga sve ćemo skupa, doći da. Jer me zanimaju detalji te da, priče. Da, ali sve skupa zbilja eto, jako zanimljivo. Ali da čujemo i Ivana za početak pa ćemo onda nastaviti s tim. Ivane, koja je vaša priča, koja je vaša pozadina? Pa evo kao što ste rekli, ja sam Ivan, dolazim iz Kaštela, u Zagreb sam došao prije već ili tek 6 godina kako se uzme. Također kao i Petra došao sam završiti fakultet koji sam upisao još u Splitu i tako sam se jednostavno našao u tom
i tempu, način života u velikom gradu. Svidjelo mi se i tako sam zapravo tu i ostao. Uzme to. Da, hoće. Fotografijom se bavim pa nekih već 12 godina, ja mislim. Počelo je iz nekakvog hobija, jer kad sam jedan put bio razmišljao odakle ta fotografija, došli su mi slike sa jednog izleta ovoga osnovnoj školi, trećeg osnovne, ne znam, pustinja Blaca, ono, ekipa, ne znam, svi prolaze, ja slikam neki kamen, neku koru drveta i nekog orla u letu, slično. To je stvarno bilo, ali zapravo tu još to dolazi, jel? Kako sam zapravo dolazim iz katoličke obitelji, tradicionalne, isto tako i iz poduzetničke obitelji. Nekako mi je od malih nogu nekako bilo normalno raditi za sebe, imati nešto svoje, neku svoju firmu, obrt, bilo što. Ne iz razloga što je meni bilo ispočast za nekoga raditi, nego sam znao da mogu puno više od toga. Tako sam bio odgojen. Jednostavno takav sam ono i po prirodi. Jel? Ono što mi je falilo, bila je hrabrost. Bilo ohrabrenje da krenem nešto svoje. Jer sam zapravo u tineđerskim godinama i kad sam bio mlađi, dosta bio i nesiguran u sebe. Dosta mi je falo samopouzdanja u dosta stvari koje sam radio. I to ohrabrenje sam dobio kroz molitvu. Bio sam radio na jednom poslu nakon što sam završio fakultet. Završio sam zaštitu na radu. Bio sam dosta na terenu, po nekih 600-700 km dnevno bi napravio i tu sam baš dobio dar molitve. Znao bi dnevno izbolit po 6-7-8 krunica i to je bilo to na pola pete, sam jedva čekam da počne 6. To je bila takva nevjerojatna milost i tu sam kroz tu molitvu zapravo dobio to ohrabrenje koje mi je falilo da nešto svoje pokrenem. Jer sam krenuo realizaciju ovoga svog obrta i sve na kraju što je došlo, ono, nekako je bilo uvođeno Božjom rukom i sve zapravo u pravo vrijeme, što se kaže. Jel? Sjećam se jednog zanimljivog članka kada sam istraživala malo o svima vama, pa je naslov bio, mislim da je bio intervju u Glasu Koncila. Naslov je bilo kako je mladom Dalmatincu uspjelo postati vlasnikom fotostudija, evangelizatoru sa Svetog Duha, postati vlasnikom fotostudija i suvlasnikom brenda kave. Kako vam je uspjelo? Pa evo, iskreno ne znam. Mislim, Dalmatinci su poznati. Tako nisam time mislila da su sad reći da Dalmatincima ne bi smjelo uspjeti. Ne, nisam to mislila, ne. Da ne bi ovo bilo. Ovo su sitne provokacije. Disclaimer. Pa ne znam, evo, jednostavno moja nekakva teorija je da kad u životu radite ono što volite, nekako je normalno, to radite najbolje što možete. A kad nešto se radi na taj način, nekako uspjeh je neizostavan. Ta fotografija je bila prva zapravo toga svega što sam počeo raditi, jer prije toga radio sam dosta poslova, stvarno, ono, čudo toga sam promijenio, ali tu sam se nekako našao ovoga i ovo ostalo što je dolazilo, taj brend kave koji sam sa popula sa Markom Matijašićem, prijateljem, otvorio isto tako ovoga kad je počela korona, kad svi ono gledaju svaku kunu, mi smo zadnju ušteđevinu koju smo imali uložili otvaranje firme, ali jednostavno smo htjeli ljudima ponuditi nešto što i sami želimo. To je znači kava koja je specialty kava, znači nije komercijalna, malo je ono ozbiljnija priča. Vozimo sirovinu iz Srednje Amerike, tu se Zagreb prži i onda se distribuira pod našim brendom. Isto tako, znači taj brend je opet sve prožeto nekako ovoga i duhovnošću i slično. Naziv brenda je Lazarus Coffee. I poveznica je ta sa Lazarom, zapravo Svetog pisma, kojeg je Isus uskrsnuo od mrtvih, a tako i kava zapravo nas nekad diže kad smo mrtvi. Da, je. Tako da u biti onda uslijedilo to. Nakon toga studio, nije zapravo fotostudio, nego rental studio Film Factory koji je otvoren ove godine u suradnji sa kolegom Josipom Ninkovićem, tako da na sve strane smo aktivni. Jel? Evo, svi troje imate zanimljive i fascinantne priče. Zapravo ono što je meni fascinantno u tome je što ste svi krenuli iz početka i što ste otvorili nešto svoje. Je li vam bilo teško na samom početku? Jeste li se tada više oslanjali na nekakvu Božju providnost? Je li vam bilo teško dolaziti do prvih klijenata? Kako je to sve izgledalo na početku ako usporedite to s ovim kako je danas? Petra. Pa ja se i dan danas oslanjam na Božju providnost i vjerujem da ću se uvijek oslanjati nekako na njega, jer on je taj koji mi je dao taj dar, koji me stvorio za to. Tako da je on taj koji dovodi klijente i naravno ima trenutaka kada je malo teže, to jest mjeseci kada je malo teže, ima trenutaka kada je bolje. Ali kažem, uvijek on providi dovoljno baš onoliko koliko treba. Stvarno, u pravom momentu, ko što piše, ako se brine za vrapce, di neće za nas. Tako je bilo teško na početku? Je. Koliko je vremena trebalo da se to postavi na svoje noge i da zbilja
možete reći, evo, ok, sada od ovoga možda mogu i živjeti? Pa možda. Pa, kod mene je stvar to što sam ja to malo otvorila kad je korona počela. I onda ja sad ne mogu realno pričati baš ono neku normalnu situaciju, jer je taman počeo taj lockdown. Sve je bilo izvanredno. Da, da, sve je baš onako, tako da je trebalo, ali evo imam kolegicu koja mi je tu dosta pomogla i svojih klijenata mi poslala. Tako da ono, kaže, evo, Bog provide stvarno na različite načine, ali ajmo reći da je trebalo ono par mjeseci, možda čak i duže, jer je baš specifičan period bio u pitanju, kad je sve bilo ono. Svaka čast i na hrabrosti da upravo tada uđete u cijelu tu priču. A to je onaj trenutak kad nas Bog dovede pred liticu i sad nas pita jel mi vjeruješ. I ako zakoračiš, on će ti dati krila. Ako ne, ti ćeš ostati na toj litici i bit ćeš u strahu konstantnom. Tako da ono, ja mu nisam mogla reći ne. Pogotovo kad me sa različitih izvora potvrdio, ja sad želim to. A kad stvarno stavimo svoje povjerenje Bogu u ruke, onda on to sve posloži. Ono, i bolje nego što smo mi očekivali. Tako da. Tomislave, slažete li se s ovim? Kakvi su vaši početci bili? Pa zapravo, neka moja priča je ta da ja zapravo nisam niti imao neku zamisao uopće svega ovoga, nego je to jednostavno sve išlo neko spontano, neko Božjim prstom. Ja sam zapravo krenuo u cijelu tu priču, kao što sam rekao, u zajednici, gdje je meni Stjepan dao tu priliku da ja slikam taj hod. I poslije njega sam ja ostao u zajednici, fotografirao, snimao i tako dalje. Razna događanja u sklopu zajednice. Da. I nekako je tu sve samo polako išlo prema tome da ja otrijem nešto svoje, da ja krenem, da napravim taj korak naprijed, da tako reći. Ono što je meni dalo neke snage ili možda vam reći hrabrosti je to što sam uvijek nekako smatrao da nije dovoljno, da moramo uzeti život u svoje ruke, da moramo napraviti nešto od tog života. Ako već imamo tu priliku jedan život, ajmo onda uzeti njega u svoje ruke i napraviti nešto od njega. Mene osobno smeta što su mladi neko jako mlaki, tromi, ništa im se ne da, jednostavno su tako samo ono, žive za taj dan, za taj vikend i to je to. Ja sam neko potpuno drugačiji u tom smislu. Mene zanima adrenalin, mene zanima da ja nešto radim, da ja nešto stvorim sa svojim rukama, da ja nešto napravim. I tu sam ja dobio tu hrabrost da ja pokrenem nešto svoje. Iako ja sam dosta mlad, ali kroz neku molitvu i to svoje davanje u zajednici, ja sam dobio natrag puno, puno više. I to je ono što mene neko i dan danas pokreće i što mi daje snage. Jer znam da sve što radim, radim za Boga i da će meni Bog osigurati i onda sve ostalo. Tako da, najbitnije je taj iskorak, da se čovjek odvaži. To mi je nekako. I upravo, a za ostalo se Bog pobrine. Upravo to, da. I upravo sam naziv studio Egnare je meni došao preko, kad sam ja čitao još prije par godina, još davno, Put i brazdu. I tu sam pročitao jednu rečenicu koju je pisalo Regnare Christum Volumus, što znači da je Bog uz odvažne. I meni to nekako ostalo u glavi, kako ono, šta to znači stvari, da je Bog uz odvažne. I zapravo kada malo promisliš, kada se malo zamisliš u sebi i shvatiš da ako ti imaš tu snagu, da si ti odvažan, da ti kažeš ok, ja ću se krenuti, napravit ću nešto od sebe, od svog života, a znam da je iza mene Bog koji mi neće, on je samo rekao, neće ti past glas sa glave. Znači, samo mi moraš vjerovati. I jednostavno, u cijeloj toj priči ja sam se odvažio, krenuo i tako je krenula ta cijela priča. Bravo. Ivane, počeci danas? Pa, počeci su bili jako, jako teški, osobito kad sam odlučio napustiti tu sigurnost posla gdje sam imao kao neku riješenu egzistenciju, pod navodnike sigurnost, jel? I krenuti tim putem poduzetništva, jako je bilo teško, pogotovo u početku gdje sam imao možda jednog ili dva stalna klijenta i to je bilo zapravo preživljavanje više, jel? Ali jednostavno ta nekakva vjera i nada i pouzdanje Gospodina stvarno je bilo puno jače od toga. A taj neki početak je trajao nekih možda godinu i pol dana dok se stvari nisu malo stabilizirale, gdje je bila nekakva, ajmo reći, ono, stabilnija situacija, da sad ne moram misliti li ljeto ili zime, ili se zna vjenčanja, jesu krštenja, jel nemam ponešto četvrto, gdje je, ajmo reći, bio nekakav kontinuitet što tiče posla. Jel. Isto tako bi se složio sa, isto mi se to bio rekao, pouzdanje Gospodina i Petra, isto je bila spomenila, da ja jednostavno Gospodina u svom poslu gledam kao neko koji je moja veza, moj knjigovođa i moj menadžer u tome svemu.
je stvarno bez rezonancije, pogotovo u tim početcima gdje je bila situacija gdje doslovno dođeš pred sam rub po pitanju financija. U smislu malo ti ono, zaškripi i pri kraju si otprilike, a dolazi neki veliki trošak ili slično i dođe nekakva situacija ili neki posao ili nešto gdje zaradiš točno toliko koliko ti treba jel, u tom trenu. Ali ne 5 dana prije pa ti sad miran, nego točno ono u zadnji tren. Jel. Kad i misliš baš, da je sve propalo. Tu se baš očitovala ta nekakva Božja prisutnost u tome svemu i u tim sam trenutcima znao zapravo da nisam sam. Jel. I dosta je teško u početku jer vjera je dosta slaba, pogotovo vjera bez nekih iskustava. Jel? Mm-hmm. Svako to iskustvo ostane jednostavno u srcu, pohranjuješ ga u srcu i nakon nekog vremena jednostavno tvoja vjera prestaje biti vjera, postaje biti spoznaja. Ja znam da je Bog s menom, pogotovo ako sam ja uz njega. On nas nikada ne napušta. Jel? Mm-hmm. Tako da nakon nekog vremena i onda i ti neki teži trenuci zapravo postaju zapravo slatki jer znaš da je to... da je gospodin s tobom, ali te možda samo malo kuša, jel te sprema možda nešto više. Mm-hmm. I tu onda je svačar toga. Jel? I što kaže velečasni rađa, to neće nikad zaboraviti. Sa gospodinom se ne igram sigurno, s njim se riskira. Tako da, ali ne. Se puno i dobiva, jel tako? Puno se dobiva, da. Koja je onda poveznica između fotografije i duhovnosti? Možemo li vidjeti Boga kroz fotografiju? Vi recimo kad fotografirate te neke vjerske događaje na kojima prisustvujete vjenčanja, krštenja, vjerojatno su razne prigode, mlade mise, na što zapravo stavljate fokus, Petra? Pa na sam sakrament nekako, mislim da mi fotografi koji smo u vjeri, nekako drugačije gledamo na same te sakramente jer znamo duhovnu pozadinu cijelog tog sakramenta i koju to jačinu ima. Uh-huh. Ja kad sam počela slikat krštenja, mislim ja se i sad svaki put pomolim za svoje klijente i za to dijete na primjer koje će se krstiti ili za taj par koji će se vjenčati u crkvi. Da ono, ih Bog blagoslovili taj brak ili to dijete da ne skrene s puta, da stvarno ono, ako iskrene da se vrati. Mislim da je tu ta neka poveznica gdje znači, ne dođemo odradimo to, nego da stvarno onako sa duhovne strane gledamo na cijelu tu priču i na cijelo to fotografiranje. Momci, približava li nas umjetnost stvoritelju zapravo? Fotografija je jedna od grana umjetnosti. Tomislave, evo. Zapravo, nekako, kada o tom razmišljam i mene je recimo zanimljivo često, jer recimo kako slikam te večeri duhovno, duhovite večeri kod Stjepana Vrčine na Svetom duhu, ljudi me često pitaju kako ti doživiš Boga ako ti stalno ono, hodaš okolo. Da, trčeš, stalno si zaposlen. Da, stalno si zaposlen i ne možeš se opustiti, kleknuti, moliti se. Jednostavno ne. Ali ja to doživljam na neki svoj način, drugačiji, poseban način. I to je ono što mene, ajmo reći, povezuje sa Bogom kroz fotografiju. Mm-hmm. Ja kroz te fotografije, ja u stvari tu sebe dajem i tu primam nazad. I tu ja u stvari doživim i Boga i sve, ali naravno ja imam svoje vrijeme kad ću ja stati na par minuta da popričam sa svojim Isusom, da mu kažem sve svoje stvari u životu što mene tišti, koji je moj problem. Ali upravo što je najbitnije je kroz tu fotografiju ja zapravo djelujem i ja zapravo, ajmo reći, dobijem nazad. Ivane, sad ću se možda malo zapetljati u pitanju, ali probajte me pratiti. Tomislav je objasnio kako on nađe Boga unatoč tome što je zaposlen u tom trenutku, a drugi ljudi ga možda mogu evo, neposredno doživjeti i zbilja biti u trenutku. Ali mene zanima kako putem kadra prenijeti drugim ljudima stvoritelja. Recimo, gledamo neki dobar film ili gledamo dobru predstavu, slušamo glazbu. Ono nama budi nekakve uzvišene osjećaje i vrlo često nas to povezuje evo, sa samim Bogom, sa samim stvoriteljem. Kako se to može dogoditi putem fotografije? Pa to je nekakva poveznica tog duhovnog gdje mi kao vjernici, praktični vjernici imamo, ajmo reći, nekakvu prednost. Ne smatram da smo mi više vrijedni od drugog, ali definitivno imamo prednost jer neke stvari više znamo po pitanju kad su recimo kad se radi o sakramentima, krštenje, vjenčanje i slično, znamo kakav je protokol, znamo kako ide sam čin, jel? Gdje treba biti, u kojem trenu i slično. To je nekakav tehnički aspekt i normalno nekakav kadar za ukomponirati da je kompozicija kadra ispravna. Jel? A s druge strane, to što sam rekao, jednostavno znat koji dio obreda, koji dio mise je, koji dio klanjanja je možda najefektniji, najbitniji, što bi se neko moglo najviše sviditi. Jel? Mm-hmm. Tako da u biti je to, ajmo reći, nekakva poveznica u tome svemu.
Koje motive najviše volite fotografirati? Petra, vi ste rekli da ste prije više fotografirali prirodu, a danas ljude. Tako je. Da. Zašto? Pa zapravo u periodu dok sam bila na Pagu nisam imala sad mogućnost previše fotografirati ljude, pošto sam iz malog mjesta. I ono, kažem, fotografijom se bavim od 7. osnovne. Mm-hmm. Ono, prvi fotić koji je došao u obitelj. Prvi je bio maslačak na slici. Tako nekako. I time sam bila okružena, znači ima ono hrpu slika zalazaka sunca, plaže, cvijeća, kamena i tako tih nekih ono baš. I to su ta, makrofotografije sam dosta voljela. A onda kako sam došla ono milijunski grad, malo po malo, cimerica se jako u to vrijeme voljela fotografirat i onda me ona daje, ajde. I tako je krenulo onda s tim. I onda sam u biti sa svime time shvatila koja se ljepota krije iza fotografiranja i ljudi. Pogotovo kad su, ne znam, tipa ta vjenčanja, krštenja, neke prigode gdje ti onako baš možeš emociju uhvatiti i zabilježiti ju i di čovjek, znači poslije kad ju pogleda tu fotografiju, da osjeti tu emociju. I to je ono, to je meni u biti najljepše u cijeloj toj fotografiji gdje ti možeš zabilježiti taj moment za vječnost. Evo, ja nisam fotograf, ali bih se složila. Momci, a vi? Pa upravo to. Nekako kad sam i pokretao sve to skupa, u glavi mi je bilo, nije da volim to, vam reći, ono, fiksno slikanje, staneš, ja te poslikam i to je to. Da. Mene neko više zanima ta emocija. Jer mi, vam reći, ako i jesmo u vjeri, ako radimo za Boga, onda ćemo mi kroz sve to neko, tu emociju shvatiti neko potpuno drugačije. Jer nije, kažem, nije isto kad ti fotografiraš osobu koja stane, ok, napravimo to samo ovako službeno i to je to. Ili kad ideš ili slikati ili snimati nešto, to je potpuno drugačiji i osjećaj i samo to. Tako da, mm-hmm. Tipa tako nešto. Ivane, što vi najviše volite fotografirati? Pa ja bi tu napravio jednu možda malu digresiju na naziv mog studija koji se zove Studio Servijam. Znači, dopravo je došlo isto kao poticaj u molitvi, što znači na latinskom služit ću služenje, biti na usluzi. Jel? A to me jednostavno potaklo na to da svaki posao koji radim, radim najbolje što mogu. Da dam od sebe 100%. Nebitno raditi nešto besplatno, jeftinije, skuplje, znači to je apsolutno nebitna stavka. I jedna bitna stvar od svih poticaja koje sam dobio kad sam otvarao studio bilo je ili ćemo raditi kao treba ili nećemo nikako. Znači to je odnos ima prema klijentima i prema poslu i prema financijama i prema svemu što ima veze s tim poslom. Jel? Tako da je zapravo nebitno što ja volim. Jer kad meni klijent dođe, mi je najvažnije da je taj klijent zadovoljan, mm-hmm. da ode zadovoljan od mene, da se drugi put opet vrati, naravno. Na kraju krajeva zadovoljan klijent ima reklama, jel? Tako da nebitno koja vrsta fotografije, videografije o kojoj se radi, moja dužnost je u tom trenu kao fotografa snimatelja to napraviti na najbolji način, odnosno onako kako bi se tom klijentu svidjelo po nekim njegovim standardima i slično. Jel? Mm-hmm. A ono što ja osobno volim, dosta volim studijsku fotografiju, slikavanje hrane, jel to mi isto? Možemo spojiti ugodno s korisnim. Jasno. A i sve vezano za vjeru i duhovnost i duhovni koncert i klanjanja, nekakve večeri slavljenja, duhovne obnove i slično. Jer biti prisutan sam tu, sad, služim zapravo svojim talentom, mm-hmm. a i prisutan sam tu duhom. Jel? I kao što ovoga Sveti Jose Maria Escriva kaže, jednostavno, zapravo se sviđa dosta ta njegova duhovnost i nastojanje primijeniti svom poslu, a to je taj put posvećivanja kroz svakodnevne male stvari, mala djela ljubavi. Jel? Ne trebamo težiti tome da radimo neke velike, bitne stvari, nego male stvari, ali sa puno ljubavi. Isto tako malo prije, kad ste pitali kolegu Tomislava, vezano za... To je jednostavno kad je na nekom klanjanju ili slično, jer ga uspije doživjeti, tu sam se baš sjetio svetog Ivana Boska i trenutka njegove beatifikacije gdje se zapravo pričalo o tome kad je taj čovjek toliko radio, kad je on molio. Mm-hmm. Jer neko je rekao onda njegov rad je bio njegova molitva. I to je jednostavno nama kolajicima poslanje u našem svakodnevnom životu. I po tome moramo svjedoći gospodina, biti drugima primjer, da jednostavno se u našem radu vidi naša molitva i način na koji živimo. I što kaže sveti Antun, neka šute riječ, neka djela govore. Mm-hmm. I to je zapravo ono...
najbitnije u tome svemu. A meni se između ostalog čini da vi živite onu, ako volite svoj posao, onda nećete raditi dana u svom životu. A čini mi se da to zbilja radite. Meni je obrnuto, ja radim cijeli dan. Ali je, da. Ali, to stoji. Kužimo što se zapravo time želi reći. Može li se, ja pretpostavljam da se može danas dobro živjeti od toga. Kako, čini mi se da to je jedno od, između ostalog, na stranu sad ova lijepa priča i duhovnost i sve što vama osobno kroz to znači, ali to zanimanje je sve popularnije, sve traženije. Danas više nema događaja za koji se ne traži fotografija, video, zapis ili tako. Jeste li načelno zadovoljni, financijski stabilni? Pa je, ja jesam. Mislim, zadovoljna sam, uvijek može bolje, jer kažem, zbog cijele situacije, ali sve ukupno... Još uvijek se znači osjećaju posljedice. Da, da. U mom slučaju da, jer ja nisam sad na tržištu 10 godina, pa da imam neke pozadine i klijente ili ne znam, preporuke od prije godina unaprijed. A ono, osjećaju se, ali je ok, ono što smo već bili rekli, Bog providi dovoljno koliko treba i tako da... Pa ja sam još, ajmo reći, nekim početcima. Tako da još radimo na svemu tome i kompletnom otvaranju i društvenih mreža i web stranice svega, tako da je to sad, ajmo reći, nekim početcima. Ali općenito ovako, preko preporuka tako dalje, zbilja Bog se pobrine za samu osobu, tako da ja sam zbilja za sad zadovoljan jako. Pa ja stvarno ne mogu požaliti, samo kad pogledam tu činjenicu da živim u Zagrebu, sam sebi ono i kuham, čistim, sam se održavam i sve stvari zapravo koje su mi potrebne imam, niti sam gladan, niti sam žedan, niti sam gol, tako da samim tim zapravo smatram da živim jako dobro, čak puno bolje od velike većine ljudi na ovom svijetu, jel, koji zapravo nemaju ni za neke osnovne stvari. Naravno da uvijek može bolje, ali smatram stvarno da imam puno više nego što mi treba. Kako doživljavate to da ste jedni drugima zapravo, koliko god da ste se vi dobri i međusobno se znate i podržavate, ali ste konkurencija? Pa evo, znači vidjeti. Sad me zanima odgovori. Ja osobno ne smatram ovoga, ni Petru, ni Tomislava, ni ti kog od mojih kolega konkurencijom, nego kolegama zapravo. Jer na tržištu ima toliko posla da uopće, evo ja koliko sam na tržištu, koliko dugo to radim, nisam došao u situaciju da je neki kolega, poznanik ili slično neki posao dobio radi toga što ne znam, jeftiniji ili slično. Jel? Nego, meni su to kolege jednostavno i puno više situacija gdje ja neki posao ne mogu odraditi i onda ga prebacim na nekoga. To je zapravo super da možete jedni drugim uletavati. Pa je, to mi je nekako i normalno ovoga ponašanje, razmišljanje, jer kada dođe jedan klijent, i ako neki posao ne možete odraditi i preporučite neko koji jednako može dobar pouzdan kao i vi, taj klijent uvijek kasnije vama dolazi. Mm-hmm. Jeste se pobrili za njega u tom trenu. Mm-hmm. Najgore reći, ne mogu to odraditi i to je to. Znači, taj ste kontrakt prekinili, vaš kolega je izgubio taj potencijalni posao i dugoročno vi ste to klijenta izgubili. Jel? Da. Tako da je to... No. Znači, niste konkurencija, to mislim. Pa ja osobno ne smatram nikoga tako nečim, zato što osobno smatram da... Odnosno, ja osobno radim to sve, rekao sam, za Boga. Odnosno, dobio sam to od Boga, taj dar. I ako sam dobio to od Boga, jednostavno Bog će pobrinuti i za mene, i za Ivana, i za Petru, i za svakoga ko radi u tom poslu. I upravo zbog toga, jednostavno, nije mi to toliko bitno, nego vjerujem, imam potpuno pouzdanje u Boga, da će on provoditi svima nama. I baš zbog toga mi je to jednostavno, puštam Bogu da on to sve vodi, kako je bilo do sada. Ja se nemam što reći nego složit s kolegama. Istog smo stajališta i mišljenja i stvarno vjerujem da Bog za svakog provide. Ovo što je Ivan rekao, što je Tomislav rekao, nije tu konkurencija nego stvarno čak i neka podrška gdje si upravo to što je Ivan spomenuo, znači prebacujemo. Zapravo imate više dobrobiti od toga nego što jedan drugome možete ukrasti gažu, da tako kažem. Da. A koje bi bilo neko iskustvo, recimo, koje kroz posao koji radite vas je posebno dotaklo i koje posebno pamtite? Možda neki događaj koji ste snimali ili fotografirali, neko svjedočanstvo koje ste zabilježili. Možete li nešto istaknuti, Ivane? Pa teško je sad u moru svi tih događaja koje sam fotografirao, snimao, nešto istaknuti. Zaista svako je posebno na svoj način, osobito ti događaji koji su prožeti i duhovnošću ili tim nečim. Ali definitivno bih istaknuo vjenčanja
u kojima je bio naglasak baš na sakramentu. Na samom sakramentu vjenčanja, eto, između ono, jednostavno radilo se o tom trenutnom vjenčanju, ali me je to baš fascinirala jednostavno baš i ta količina ljubavi između tih parova koje se fotografirao i njihova ljubav prema Gospodinu. Jel? Isto tako ovoga, i mlade mise su mi jako, jako zanimljive i posebne. Radi toga što to realno nije prva misa tom svećeniku. Znači, već mise ima par mjeseci ovoga prije toga, a jednostavno taj posebna, stvarno vi u očima tog svećenika možete vidjeti cijeli njegov život kako mu prolazi pred očima. Dok gleda svoj roditelj, dok se zahvaljuje braću, sestre i slično, to je jednostavno nešto što ne može se riječima opisati. To baš se mora doživjeti. Mm-hmm. I to mi je nekako posebno u svemu tome. Jel? Dotiče vas. Baš dotiče, da. Pa meni nekako, ne znam, mi smo snimali puno svjedočanstva raznih na Svetom Duhu i svako neko ima svoju priču. I ono što je meni recimo posebno zanimljivo, baš sam već pričao sa svojim kolegom Tomislavom, isto se zove Tomislav, koji sa nama radi, i ovaj, on neko priča kako njemu, on ne zna, bili on nekada tako stao pred ljudi i pričao neku svoju priču. Ja kažem, dobro, pa zašto ne bi, svatko ima svoju posebnu priču. I svatko može sa svojom pričom dotaknuti nečije srce. Tebi je dovoljno da ti dotakneš samo jedno srce i ti se već napravi dovoljno. I samim time, jednostavno, ne mogu izgledati neku posebnu nešto, ali ono što je meni, recimo, ok, sad, ono što je najbliže i srcu najdraže je ovaj posljednji spot koji smo snimali s Alanom, gdje smo mi u stvari, kako sam ja doslovno zamislio cijeli taj spot i onda kad smo kroz molitvu zapravo te krenuli dobivati neke slike, ideje. Ta se suradnja dogodila vrlo brzo, je li tako? Da, zapravo? Da, to je bilo zapravo vrlo, vrlo, vrlo brzo. Ja sam bio sa Alanom u Međugorju, sa njegovom zajednicom, tamo sam i malo fotkao i onda on rekao da se njemu sviđa moj rad, da bi volio neku suradnju. Ja sam rekao, volio bi s njim spot svakako. Meni je to sad tako malo godina zapravo velika stvar, jel? Mm-hmm. I ja sam to sebi sve nekako napisao na papir, zamislio fenomenalno, bit će ovako, bit će onako. I onda kako sam krenuo se moliti za to, onda se potpuno sve izmijenilo. I onda kada čovjek shvati da zapravo, kada Duh Sveti počne djelovati, i to je njegovo, to je zapravo ono što je najljepše u cijeloj toj priči. Zapravo na kraju ne ostane ništa od tebe, nego sve od Boga dođe. Mm. I to je ono što mi je recimo posebno i što ja jako cijenim i to mi je jako bitno u našem radu. Zapravo cijelo moje firme mi je najbitnije da bude prožito sa Duhom Svetim, da On zapravo sve to vodi, a ne ja. Znači nisam bitan ja, nego bitan je Bog i Duh Sveti. I zapravo kada ona to sve spojimo, to je recimo nekome najbitnije. Mm-hmm. Petra? Pa meni je isto teško sad izdvojiti, ali možda bi se složila sa kolegom Ivanom ta vjenčanja gdje ima ono, gdje se baš osjeti kad se ljudi vole i kad su ušli. I prije nego što sam počela fotografirati vjenčanja, kad sam prisustvovala osobama koje su u vjeri, koje su živjele čistoću prije braka, koje su se zajedno molile, osjetilo se da su ta vjenčanja drugačija od ovih običnih. Mislim, običnih ovih. Shvaćam što želite reći. Da. Tako da i sad kad ih fotografiram, isto se osjeti ta razlika. Čak i suza krene u nekim trenucima. Pogotovo kad onako svećenik pogodi neku propovijed. Evo, proživite to s tim ljudima. Da, da. Mm-hmm. Čak sad sam se sjetila jednog zapravo krštenja gdje je svećenik imao takvu propovijed. To jest, iako na krštenjima nema uvijek propovijed, ali neka svećenik svoj neki nagovor kaže. Da. Mm-hmm. I ono, meni je samo, ono, suze su mi krenule, rekao, Petra, radiš, moraš se smiriti. Sad tu fotografiraš. Da. Tako da ima tih posebnih trenutaka kad Duh Sveti stvarno baš djeluje. Osim fotografija koje smo imali prilike vidjeti, evo naši gledatelji na malim ekranima, dečki iz režije su ih stavili, što su fotografije svih vas troje. Petra, vi radite i vjerske ilustracije i to od relativno nedavno ste usmjerili svoj Instagram profil isključivo na to. Evo možemo vidjeti neke od njih. Zbilja su prekrasne. Što vas je u tom smjeru potaknulo i koji je zapravo vaš cilj s tim ilustracijama? Pa zapravo ova prva slika gdje je bila medicinska sestra, gdje su bili Isus i Gospa, tu je znači kćerka tražila, ta njezina majka je išla u mirovinu i htjela je neku sliku gdje su Isus i Gospa prisutni jer je ona vjernica i onako kroz cijelo to njezino poslanje je ona na neki način služila.
i htjela je da se to ono prekaže preko ilustracije gdje su oni prisutni bili cijelo vrijeme uz nju. Krenula sam zapravo u 10. mjesecu mi se desio preokret što se tiče dizajna. Znači ja sam završila grafički dizajn na Algebri ovaj program, ne fakultet. Ispočetka sam isto nisam znala točno šta ću s tim i onda sam završila u koroni u 10. mjesecu. Mjesec dana sam bila u krevetu i u tom trenucima bespomoćnosti Bog je progovorio i rekao želim da dizajn okreneš u vjerskom smislu i da se daš u potpunosti. I tu su krenule zapravo te ilustracije svetih slika. Tipa ovo je ono Trudna gospa, to je taman bilo pred Božić. Ima sad jedna ilustracija gdje se kao Sveti Josip i Gospa drže za ruku. To je ta slika. Ta gdje je Trudna isto Gospa i oni su kao na putu. I ta ilustracija se jako, jako ljudima svidjela ili neobična i drugačija. A ja kako volim makrofotografiju, baš sam onako išla znači, na tu poveznicu drže se za ruke. I ne znam, ta slika je baš onako oduševila ljude i dosta je tražena. Tako da na neki način u biti želim preko tih svojih ilustracija dovesti Krista u domove. To mi je zapravo nekako cilj. Evangelizirati preko tih svojih. Ima tu još i puno napretka i rada i svačega, ali primarno stvarno su ljudi oduševljeni i osjeti se kad osoba koja uvjeri to radi i crta za ono, nego kad je to neka obična druga ilustracija. Sad nisam vam to poslala, imam tipa ilustracije i za krštenja gdje joj šteta što to nisam poslala. Znači, nemamo, nažalost, toliko vremena da sve bi ja pokazala, sve vaše i fotografije i da, samo ću ovo kratko spomenuti. Uglavnom ilustracija je znači za krštenje i zapravo ima i drugo. Onako dvije su male bebe, zapravo jedna beba predstavlja Isusa, druga beba predstavlja osobu koja se krsti. I svima je bila upitna ta druga beba koja je ta druga. Ko je to sad? Da. A zapravo je isto poveznica tog djeteta Isusa koji je prisutan na tom krštenju sa tim drugim djetetom, kako se njih dvoje igraju. Tako da. Hvala vam svima što ste podijelili sa mnom i sa svim našim gledateljima. Ono što radite s toliko ljubavi i duše, nastavite i dalje tako. I hvala vam što ste sudjelovali u emisiji. Hvala vam. Poštovani gledatelji, to je to za večeras. Ovom emisijom završavamo sezonu Izdvojenog prije ljetne stanke, a na jesen se vidimo ponovno. Doduše, mene na ovom mjestu više nećete vidjeti, pa je ova emisija ujedno i moj oproštaj s Izdvojenim, ali se zato zajedno s cijelom ekipom na Laudatu veselim nekim novim projektima kroz koje se družimo već u rujnu. Sada je na redu pregled dana, a vi ostanite i dalje uz program Laudato televizije i srdačan pozdrav. Tradicionalno svakog osmoga u mjesecu u svetištu Gospe Brze pomoći u Slavonskom Brodu održao se hodočasnički dan. Središnje misno slavlje predslavio je prečasni Ivan Lenić, nekadašnji župnik te župe. Središnja tema propovjedi bila je svećeništvo. Svećenik je naš svojevrsni putokaz k Bogu. Kao čovjek koji se odrekao sebe i zaputio k Bogu, on je onaj kojega tražimo i koji nam može upraviti riječ i pokazati svjetlo na putu k Bogu. Predanje njegova života, svjetlo koje zrači iz sebe, samo to jamči da može biti providan za ono istinsko svjetlo koje dođe na svijet i za vas da nam pokazuje put k Ocu. Kada sve to, braćo i sestre, sažmemo, možemo reći jedno. Od svećenika želimo da budu sveti. Molimo za svećenike da budu sveti. Jer danas može uspjeti samo svet svećenik. A svet je onaj svećenik koji je u Bogu postao sebi toliko nevažan da mu je samo Bog važan. Ove godine navršava se jubilarna 65. obljetnica kako su sestre Uršulinke proširile pobožnost prema Gospi Brze pomoći. Na početku je to doista, s obzirom na vrijeme u kojem smo živjeli i kako je bilo vrijeme komunizma zabranjeno, to se pobožnost širila od kuće do kuće i kip je išao iz kuće u kuću i pobožnost je naime bila isključivo vezana samo uz pojedine obitelji i ovu župnu zajednicu.
Međutim, Gospa je doista učinila da se ona ubrzo proširila i da se kroz nekoliko mjeseci, nekoliko godina već govori o stotinama i tisućama, kako čitamo u spomenici ove župne zajednice. I evo danas možemo slobodno reći, kada su veliki dani kao što je Mala Gospa 8. 9. ili naš hodočasnički dan kada je crkveni god 8. 1. spomen Gospe brze pomoći, ili u 12. mjesecu, dakle na tisuće i tisuće hodočasnika iz ne samo naše nadbiskupije, ne samo grada Slavonskog Broda, nego i šire dolaze hodočaste ovdje, pa najprije, kako smo čuli u današnjem istom slavlju, zahvaljivati. Mnoge su uslišane molitve. Ovom prigodom predvoditelj misnog slavlja proslavio je i 25. obljetnicu svog misništva. Svećeništvo nije moje, nego Kristovo. Ono je meni samo udjeljeno. I tako sam nekako shvaćao i puno toga mi je udjeljeno da onda mogu darovati kroz svoje svećeničko služenje vjernicima. Svakako da je to veliki dio tih 25 godina bilo u ovoj župnoj zajednici i svetištu Gospe brze pomoći u Slavonskom Brodu, koje je i priraslo onda mome životu, mome srcu, i zapravo, što sam i rekao kada sam odavde odlazio, najljepše godine svoga mladenaštva, mladenačkog svećeništva i služenja proveo sam zapravo u ovoj župnoj zajednici, u ovom svetištu. I ono što nosim sa sobom, a to je da me je uvijek jako duboko dojmila vjera kako župljana, tako hodočasnika koji ovdje dolaze Gospi, ono pouzdanje koje im progovara iz lica kada pred njom kleče i kada, ne rekao bih da tek iz nekakve koristi i potrebe, nego stvarno iz pouzdanja, iz jednog povjeravanja sebe, svojih života, svojih bližnjih stavljaju pred nju, a preko nje pred njezina sina. Šesti međunarodni evangelizacijski i hagioterapijski susret u organizaciji zajednice Molitva i riječ održava se u prostorima župe Svetog Antuna Padovanskog na zagrebačkom Svetom Duhu pod vodstvom evangelizatora i mentora hagio asistenata. Pa u karizmama uopće je jako važno da svaka karizma bude prepoznatljiva u svim članovima. Znači, kad se Franjevci sastaju ili Isusovci, onda oni nekako slušaju svoga generala, ali iznad svega slušaju svoga utemeljitelja. Kad se, u to je bogatstvo, možda mogli bi reći, crkve, upravo njenim karizmama. Karizma našeg zajednice Molitva riječ je život i djelo profesora Ivančića. Prema tome, gdje god nastaje zajednica Molitva i riječ, i u Italiji, i u Irskoj, i u Njemačkoj, i u Austriji, ona zapravo nastaje na način kako to nastaje u Hrvatskoj. Susret je okupio brojne kandidate iz raznih zemalja koji žele postati članovima ove zajednice, koju je utemeljio profesor Tomislav Ivančić. Ovo su ljudi, na ovom susretu, da su priključeni preko Zuma ili ovdje uživo, koji su zapravo kandidati za zajednicu Molitva i riječ. Znači, i oni koji to nekako žele biti i tako reda. Zašto? Pa zato što jedan put godišnje nekako pogledamo unatrag i okrenemo se prema naprijed, koji smo to put prešli, što smo učinili, ostvarili, i mislim da on doprinosi našoj povezanosti, jedinstvenosti, vjernosti temeljitelju, recimo poslanju kojeg smo svjesni, a to je nova evangelizacija i liječenje srca slomljenih. Zajednica Molitva i riječ okuplja ljude koji su bili uz svog utemeljitelja u samim počecima, a vode zajednicu i danas. Među njima su i osobe odgovorne za formaciju i novu evangelizaciju, a jedna od njih je i Ljerka Jurkić. Nama je zapravo u ovim susretima, evo ovo je već šesti po redu, nekako važno nam je da se okupimo iz raznih gradova, zemalja, Europe, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, na temu koja je bit našeg poziva i poslanja u zajednici Molitva i riječ. A naš je utemeljitelj profesor Tomislav Ivančić toliko blago nama ostavio, osobito cijeli svoj život naravno, ali na neki način posljednje njegove i seminare i studije i nagovore upućene nama doživljavamo baš oporučno. I bit svih tih njegovih govora je osoba Duha Svetoga. Profesor Ivančić često je govorio o znakovima vremena,
već je tad puno toga vidio. Vidio je ono što mi danas živimo. I govorio je o tomu da je nemoguće ovo zlo svijeta, patnje svijeta razriješiti bez osobe Isusa Krista. A mi već godinama gledamo kako se prva Europa odriče tih korijena i kako odustaje, rekla bih, otuđuje se od osobe Isusa Krista. Jedino Isus Krist u povijesti čovječanstva pobjedio zlo i grijeh. I to je poziv svakom od nas da se svim srcem i bićem njemu vratimo. A opet s druge strane, zašto osoba Duha Svetoga? Isus kaže, kad odlazi sa zemlje, kad će uzići, kaže, ne idite iz grada dok se ne obučete u silu od ozgo. Tomislav Ivančić je često govorio o krizi čovjeka. Krik današnjeg vremena jest da čovjek konačno otkrije i prihvati sebe. U kršćanskoj antropologiji, kao središnjem nauku o čovjeku, nalazi se rješenje i izlaz iz ovih kriza. Bit čovjeka je njegova osoba, sa svim svojim sposobnostima, savješću i slobodnom voljom. U zajednici, pomoću hagioterapije koju je profesor Ivančić utemeljio, osoba otkriva sebe, otvarajući se Duhu Svetomu i u Isusovoj blizini spoznaje sebe kao osobu. Vrijednu, dragocjenu i jedinstvenu. Mi želimo jedan doprinos u ovom smislu, dakle, biti svjedoci toga da je to moguće. Da ja osobno, radeći s ljudima, teškim ili ovisnicima, izgubljenim ljudima, bez smisla i tako dalje, kad ih vidite da doista se otvaraju ovoj stvarnosti, da upoznaju svoje dostojanstvo, svoju veličinu, ali istovremeno i svoju odgovornost. Da biti dobar, to ne znači biti dobrica. Da, ne znam, biti u istini, to znači biti kritičan, ali opet u ljubavi. Da negdje biti u zajedništvu, u ljubavi, da to nije nekakva romantika. Ljubav je strašan velik zahtjev u svima nama. Dakle, biti trijezni, naći čovjeka tamo gdje čovjek jest, a ne mu, ne znam, onako ponuditi nekakva, bih ja rekla, light rješenja, laksna, površna. Život je borba. I zbog toga čeznem da nas počnu ljudi čuti kao svjedoke i da imamo doista, evo, i u hagioterapiji kao takve rezultate. Dakle, da čovječe, nisi sam, nisi ostavljen. Upravo sam malo prije ispričala ovdje svoje iskustvo kako sam na taj način došla do osobe živoga Boga, do Isusa Krista. Znači, neće mene riječi moje spasiti, nego susret sa osobom. To je ona torta koju spominje naš profesor. Ne mogu ja pričati o torti ako nisam i kušala tu tortu. I kad susretnem tog Isusa osobno, a to je moguće na razini Duha i Duha Svetoga, onda ja oživim i sve sposobnosti u mene ožive i ja postajem svjedok. I ja postajem svjetlo. Tako da bih rekla, bit ovog susreta i svih naših susreta je zapravo to da svaki od nas postane svjetlo u svijetu, svjetiljka. Kako? Tako da postanem prijatelj s Isusom Kristom, osobni, po njegovoj riječi, po sakramentima. I jer tada Duh Sveti djeluje. Ja ne moram ni govoriti u svijetu, a on će zračiti iz mene Duh Sveti. Molitva i riječ kao zajednica nudi baš ono što treba čovjeku trećeg tisućljeća. Daje odgovor koji toliki traže, a odgovor se nalazi u njima samima. Terapija je borba za čovjeka. Hagioterapija je borba za čovjeka. I čim krenete vi u tu borbu, to je normalno da ima otpora, da se toga ne prepadnemo, nego da se okrenemo onome ko to može u nama. U tom smislu, dakle, je to dragocjeno. Dalje, profesor kao znanstvenik je tu najveći, zapravo, iskorak napravio i rekao da je ta stvarno naša duhovljena duša teško oštećena. I zato, kao što imamo krive slike Boga, danas vlada kriva slika čovjeka. Dakle, nameće se kriva slika čovjeka i zato ovoliko lutanja i zato ovoliko zla i nedjela i tako dalje. Nećemo promijeniti narod da vičemo na njega da se mora mijenjati. To je jedna druga logika. Dakle, budi prvo to, a onda će nekako riječ ići iza one te snage, dakle, u nama, koja životno, dakle, zrači, ja bih rekla, ali ujedno svjedoči, dakle, ne da smo idealni ljudi, takvih nema. Krenemo od sebe. Ne, nego samo onaj koji je otvoren.
baš je ovo izazovno vrijeme, što je rekao naš utemeljitelj, baš je dobro živjeti u ovom vremenu. Zašto bi bježala iz njega? Pa Bog me, moj otac me je stavio u ovo vrijeme. I toliko ima povjerenja u svakoga od nas. Prema tome, crkva to sam ja. Isus Krist je, nemam ja šta optuživa druge. Zašto ovi ili oni ne čine nešto. Crkva to sam ja. Isus Krist je u meni po krštenju. Otac je u meni. Duh Sveti je po svetoj potvrdi osobito u meni. Prema tome, ja sam to svjetlo svijeta. To je jedna prekrasna avantura. Kad čovjek kroz zajednicu doživi sebe i živog Isusa, koji oslobađa od grijeha, koji liječi srce slomljeno, koji izljeva svoga duha, onda čovjek poželi doći još malo bliže. To je poziv svakoga od nas, da se svim srcem i bićem njemu vratimo. A Duha Svetoga, njega nam Isus ostavlja da se obučemo u njega, da Krist može s nama ostati. Ovo je Maestral, životno i radosno mjesto u kojem su brojna djeca pronašla dom. Dječji dom Maestral je ustanova socijalne skrbi koju je Republika Hrvatska osnovala s ciljem da djeca bez odgovarajuće roditeljske skrbi imaju smještaj osiguran, brigu, dok za to postoje potrebe. Djeca su različitog uzrasta, od rođenja pa sve do 21. godine. Dolaze iz obitelji s različitim rizicima. S malima rade medicinske sestre, odgajateljice, nastojimo im pružiti su psihosocijalnu skrb, zdravstvenu skrb. Dakle, odgajatelji u dječjem domu rade sve što rade roditelji u kući. Nastojimo im pružiti ljubav, sigurnost, mir. Pružamo im puno psihološke podrške, nastojimo im ojačati samopouzdanje, nastojimo im pomoći da se uklope i u vrtić i u školu. Dakle, kažem, sve što rade roditelji plus, s obzirom na njihovu povijest, treba puno individualnog rada i podrške. Osim toga, Dječji dom Maestral provodi projekt Pružimo ruku podrške djeci, mladima i obiteljima, preko kojeg mobilni timovi djeluju na širem području Splita i Imotskog. Kroz ovaj projekt mi smo ove dvije godine svaki mobilni tim sakupili nekih otprilike 50 obitelji s kojima radimo redovito. To su usluge savjetovanja i pomaganja obiteljima u riziku, obiteljima koji imaju bilo kakve teškoće u komunikaciji među članovima, obitelji koje su nedavno udomile dijete, bilo da je srodničko ili nesrodničko udomiteljstvo, i potrebna nekakva pomoć i podrška zapravo u pružanju te usluge, u komunikaciji među članovima obitelji i slično. Projekt također nudi i uslugu poludnevnog boravka. Cilj te usluge je da djeca provode svoje vrijeme kada nisu u školi u jednom sigurnom okruženju gdje im se pruža, na primjer, usluga toplog obroka, kvalitetno provođenje slobodnog vremena, pomoć pri pisanju domaće zadaće, učenja i slično. Naravno i socijalizacija, društvo, imaju svog odgajatelja. Osoblje Dječjeg doma Maestral s velikom voljom i ljubavi radi s djecom. Također su tu i razni volonteri koji pomažu kako bi djeci i mladima dane i snove učinili radosnijim. Nastojimo naše mlade ojačati da se oni integriraju u društvo. Imamo nekoliko studenata, svi naši mladi rade, pogotovo sad preko ljeta, sretni smo što imaju mogućnost raditi. Neki od njih skrivaju da odrastaju u dječjem domu, a neki se jako ponose s tim i to je nešto na čemu želimo raditi, da oni ne shvaćaju to kao svoju krivnju, nego jednostavno su se rodili u nesretnoj obitelji i moraju naučiti živjeti s tim. Ima jako dobrih primjera gdje su se naša djeca integrirala u okolinu, gdje su jako uspješni ljudi, obiteljski ljudi, jave nam se često, pogotovo kad su neke obljetnice, i jako smo ponosni na njih i mislim da je to nešto što svakog djelatnika u dječjem domu drži. Cilj je da oni koji dođu u dom što prije se vrate svojim obiteljima ako se za to stvori uvjeti, ali tu je i mogućnost posvojenja, ali i udomiteljstva. Upravo je to opcija koju bi se trebalo više razmisliti. Ono što sva znanstvena istraživanja i sama praksa pokazuju je da je udomiteljstvo prvi izbor za svako dijete.
To znači da ono što dijete treba dobiti, dobija prvenstveno unutar neke obitelji. Ono što je važno, ono što bi ja voljela naglasiti, da svako ko uopće razmisli o tome, da se informira o tome i da se odmah obrati svome najbližem centru za socijalnu skrb kako bi dobili sve informacije o tome. Udomitelj može biti svatko, to može biti i bračni par bez djece, to može biti bilo koji par sa djecom, bez djece može biti samac i uistinu ne postoje velike zapreke da bi se postala udomitelj. Tako da ukoliko razmišljate na bilo koji način o tome, ja bih vas pozvala da se javite Centru za socijalnu skrb i dobijete sve detaljnije informacije. U ovom trenutku veliki broj djece ima mogućnost odlaska u udomiteljske obitelji, ali jednostavno na našem području nema dovoljan broj udomiteljskih obitelji koje bi tu djecu primile. Što god učiniste jednom od ove moje najmanje braće, meni ste učinili, govori nam Isus. Mnogi ljudi tako nesebično pomažu različitim donacijama, dječjim izletima i na druge načine. Planovi za budući rad tako će se lakše ostvariti. U Imotskom za gospod Anđela otvaramo savjetovalište koje je već u funkciji, međutim grad Imotski nam je dao novu lokaciju koju smo preuredili iz sredstava također Evropskog fonda i evo ako Bog da, Imoćani će imati trajno svoje savjetovalište u suradnji grada Imotskog, Centra za socijalnu skrb Imotski i Dječjeg doma Maestral. Ili kako ga ovi maleni ljudi maštovito zovu, hotel za djecu.